već godina, evo druga, kao vječnost moja duga, za posavskom grudom ne prestaje tuga, za posavskom grudom ne prestaje tuga. Posavino, majko, u srcu te nosim svo, vratit ću se na zgarište, sagradit ću novi dom. Posavino, majko, u srcu te nosim svo, vratit ću se za zgarište, sagradit ću novi dom. Posavino, majko, u srcu te nosim svo, vratit ću se na zgarište, sagradit ću novi dom. Posavino, majko, u srcu te nosim svo, vratit ću se na zgarište, sagradit ću novi dom. Idemo i dalje za sve igrače. Ćao majstore! Kosiška si kakva si, ja sam shvatio, da te ne znam skupo bi te platio. Idi nek te vole svi, nisam ti ni prvio ni posljednji. Zlato, srebro, dukati, za njih ćeš se prodati. Idi uzmi sve i gubi se. Zlato, srebro, dukati, za njih ćeš se prodati. Idi uzmi sve i gubi se. Idi budi svačija, neću šaliti, preboljet ću, ali ću te patiti. Za nas dvoje sve je gotovo, idi samo ne vraćaj se ponovo. Zlato, srebro, dukati, za njih ćeš se prodati. Idi uzmi sve i gubi se. Zlato, srebro, dukati, za njih ćeš se prodati. Idi uzmi sve i gubi se.
sam otpjevao ono kako je bilo po nekom redoslijedu. Biće sad, vjerujem, poslije ovog kola još ćemo jedan blok možda ili dva otpjevati. Prvi put sam ovdje u Atnang Puhajmu, mada nastupam često po ovim našim hrvatskim kudovima, u stvari u cijeloj Austriji, Njemačkoj, Švicarskoj, tako gdje nas pozovu. Ali večeras prvi put sa Posavskom televizijom i ja se nadam da ćemo uspostaviti jednu korektnu saradnju. Uskoro ću izdati par novih pjesama za vašu televiziju i raduje me ta saradnja sa vama. Kako se čini organizacija sama ovdje ovog večer? Pa dobro, ovo su sve manje više naši ljudi dole, Posavci. Mislim, jedna domaćinska atmosfera, lijepo je bilo. Mislim, večeras prvi put multinacionalno, kako se kaže, bilo je tu i pravoslavnih kudova i bošnjački i naši hrvatski, tako da mislim jedno lijepo druženje večeras sve u svemu. Toni, evo, hvala ti i želimo ti puno uspjeha u daljem radu. Hvala i vama i puno sreće i vama u budućem radu i da poručim našim gledateljima širom svijeta, gledajte Posavsku televiziju, imate šta vidjeti i svako dobro do sljedećeg druženja. Hvaljen Isus i Marija, dobro večer svima. Evo, prvo da se zahvalim ovim organizatorima ovoga Smotre folklora što su nas pozvali, ovako lijepo nas ugostili. Hvala im od srca. Mi smo došli iz dalekog Beča, stvarno putovali smo neki 8 sati, ali mislim i vam i nazad otprilike. Toliko će biti. Naše Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo osnovano je 6. svibnja 2012. godine, znači 3. godina je tu. Imamo, hvala Bogu, mnogo djece koja igraju, koja se uvijek ponovo dolaze i prijavljuju, sve nas je više, hvala Bogu. Ja bi svima vama da uručim pozdrave od Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva, naši običaji iz dalekog Beča. Mi imamo jednu uzrečicu u našem kudu, a to je, kaže, nije važno iz kojeg smo kraja, mi smo grupa naših običaja. Hvala. Hvaljen Isus, dobro večer svima, koliko vas, oj koliko vas, u Puhajmu ima. Hvaljen Isus, dobro večer svima, koliko vas, oj koliko vas, u Puhajmu ima. Hvala vama, prijatelji dragi, koji ste nas, oj koji ste nas, u Puhajm pozvali. Hvala vama, prijatelji dragi, koji ste nas, oj koji ste nas, u Puhajm pozvali. Nije važno iz kojeg ste kraja, primte pozdrav, oj primte pozdrav, naši običaja. Nije važno iz kojeg ste kraja, primte pozdrav, oj primte pozdrav, naši običaja. Oj šargijo, sviraj mesta i da igraju, oj da igraju, naši običaji.